Može. Možete. Čast govoriti u ime slijepih Hrvatske danas na dan 15.10. što je dan, međunarodni dan bijelog štapa, u Hrvatskoj se obilježava od 1996. godine. Zapravo je to i dan slijep. Kada smo u fokusu i kada se malo govori o toj nekoj kolektivnoj empatiji prema slijepima i prema svim problemima koji uokviruju naše živote, ali voljeli bi da se o tome govori, o nama govori više dana u godini. Da smo naprosto u fokusu i kad su neka druga veliki blagdani, odnosno kad imamo što za reći, jer problema je puno. Od kretanja, mobilnosti, od invalidnina, od videćih pratitelja, dakle socijalnih usluga koje nisu u sustavu, puno problema na malo nas, malo, mislim negdje oko 5900, vrlo malo zaposlenih, dakle jedna rinfuza problema koju bi trebalo sustavno riješiti. Hvala vam puno. Mogu ići. Hvala vam puno. Ne. Hvala vam.